Jura, prije svega lijepo te vidjeti ovdje opet u Našicama. Par riječi o večerašnjoj utakmici, Nexe je naravno bio favorit i zasluženo pobjedio. Pa da, meni se lijepo vratiti uvijek u Našice, uvijek lijepe uspomene, dobri ljudi, dragi ljudi, uvijek mi je lijepo tu doći. Malo u utakmici, Nexe je favorit bio što je pokazao na terenu, nisu nas ni podcijenili ni ništa. Mi smo gledali kraj sezone, bilo teška sezona, duga sezona, ozljede. Tako da danas nismo imali ni snage na kraju nešto više napraviti. Imali smo puno tehničkih grešaka i to nas je koštalo da bude ova razlika. Da, Nexe je pokazao tu čvrstinu u obrani, jednostavno nije funkcioniralo. Trener je dao priliku i mlađim igračima, evo to je sigurno njima bilo danas gušt. Pa je, dečki od 16 godina igraju protiv dečki koji gledaju na televiziji, kada im je dopušteno. Ali... Tako da je to njima čast igrati i vidi se na njima da je to trema i stisli su se malo, ali neka, to je iskustvo što im treba i samo nek treniraju, napreduju. Tako da nek se pokazalo karakter ekipe i samo nek nakon nastave svjetla budućnost je pred njima. Sigurno si pratio sve ovo što se zbivalo uvezano uz Nexe u Europi? Pa jesam, da, pratim redovno. Koliko stignem pogledam većinu utakmica i ove što godine pokazuju svaka im čast. Pokazuju moderan rukomet, kako bi se trebao rukomet igrati, sve na svom mjestu, posložili se neki rezultati, malo sreće došlo, što sreća prati hrabre. Tako da baš mi je drago što je ova sezona tako uspješna za Nexe. Sretno i vama dalje. Hvala vam puno i Nexeu također.